Rangiram jugoslavenske države po tome koliko bi bile dobar nogometni teren. Zadnje mjesto Hrvatska, koliko god pokušaja sam mu dao, nisam uspio vidjeti ništa smisleno, što je logično jer di bi se tu igrao nogomet. 6. mjesto Crna Gora, solidno krene, ali tu fali cijelo desno krilo, ne bi to baš funkcioniralo. Zatim Kosovo, sad već lagano idemo prema nekim smislenijim konceptima, ali ipak samo za 5. mjesto. 4. mjesto Srbija, vrlo dobro, ali na kosu. Dakle, to je bio nekakav kosi nogomet. Top 3 otvara Bosna i Hercegovina, vrlo dobro. Cijeli teren skoro je stao, ali malo smo izgubili tu na krilu, isto svejedno jako dobro. Top 2 su vrhunski, Slovenija na 2. mjestu. Super mi je što ima opet ovaj gore desno dio, kao što je govorim, tu bi mogla biti publika, neka ima malo prostora, nekakve pivice, štan, neki, tako jako dobro. I po ko zna koji put Makedonija 1. mjesto, skoro smo cijeli teren uspjeli uglaviti u ovo, malo fali tu po crti, ali zapravo jedan skoro normalan teren, svaka čast Makedonija.